Jednom davno živio je kralj Viljem, koji je vladao golemim i moćnim kraljevstvom. A ipak je bio tužan. Bio je star i nije imao nasljednika. Tad se na veselje svih rodila kći, koja je dobila ime Odet. Kraljevi su odasvud došli s darovima za dijete. Među njima bili su i udovica Berta i njezin sin, kraljević Derek. Tad su se Viljem i Berta dosjetili iste stvari. Derek i Odet ljetovaće zajedno, kako bi se možda zaljubili i spojili svoja kraljevstva. No nitko nije znao za plan opaka Rodbarta. Odetino ročenje nije ga zanimalo, budući da je, služeći se zabranjenim činima, htio doći na prijestolje umjesto Viljema. No Viljem je prešao u protunapad i Rodbartove sile bačene su u tamu. Unatoč zahtjeva da ga se smakne, Rodbart je samo prognan. Nisam završio s tobom sada. Jednoga dana, Viljem, vratit ću svoju snagu i sve što voliš, i sve što imaš, biti će moje. Mnogi su se bojali da je kralj premilostiv. No uskoro je prijetnja zaboravljena i svi su se okrenuli ljetu kad će se susresti Derek i Odet.